Može. Zašto ovdje nema nikoga? Quack, quack. Kako sam žedna. Bok muho, napokon je neko došao, jej. Ja sam samo došla popiti vode. Šteta, mogli bismo se malo podružiti. Ne, hvala, imam drugih obaveza. Sad sam opet usamljen. Ja se mogu podružiti s tobom da ne budeš usamljena. Hvala ti, sunce, sada više neću biti usamljena. Idemo zajedno plivati. Bože. Bože! Kako sam žedna. Mogla bi popit malo vode kod potoka. Kako sam gladna. Vidi ove slasne muhe. Baš bi ja mogla pojesti. Rat! Ajoj, moram brzo doći ribu. Ribo, pomozi mi. Kako da ti pomognem? Svojim repom zamahni žabu. I onda će se uplašiti i pobjeći. Pjas! Hvala ti, ribu, tvoj sam veliki dužnik. Ma nemaš na čemu, uvijek ću biti za tebe tu. Bok! Bok! Danas je dan da zasijam. Baš bi mi pasalo malo sunca, jer je močno i mračno. Potrudit ću se da zasijam najčešće mnogo. Meni bi isto trebalo sunca, jer je voda tako hladna. Žaba i riba krenuli su u potragu za mnom. Prošle su mnoge pustolovine, sve dok nisu stigli do rijeke gdje je bilo toplo i sunčano. Gle, ovo je lijepo mjesto da se smjestimo. Da, slažem se s tobom. Kre, kre. Danas je baš divan dan. Zaista je, žabice, ali možeš li mi pomoći da nađem prvu rijeku? Naravno da da, ali oprosti, ne znam gdje je. Ali ne brini se, pozvat ću kapljicu, ona sigurno zna. Kapljice! Hej, zašto me budiš? Zar je toliko hitno? Da, imam novog gosta, izgubio se. A ništa ne brinite, pomoći ću. Gdje je? Evo me. Možeš li mi pomoći da pronađem prvu rijeku? Naravno. Ideš ovdje, pa lijevo i tamo ti je. U redu. Hvala ti, kapljice. I tebi isto, žabice. Nema ja čemu. Bok! Joj, ovo jezero je baš divno. Žabice, ja se uopće ne slažem. A što nije u redu? Što se riba sada žali? Kako bi vama bilo da u jezeru živite koje je skroz onečišćeno? Upravo si, takav život uopće nije. Hej, društvo, hoćemo li im pomoći očistiti jezero? Može. Može. Društvo, jezero je napokon čisto. Hvala vam. Doviđenja. Doviđenja. Bože. Danas sam baš sretna, jer ću putovati svijetom i zagrijati cvijeće svojim sjajem. Došla sam tebi, sunce, jesi cijeli svijet zasvio sa svojim zrakama. Ja ću te sa svojim zrakama otopiti. Bolje ti je da se makneš od mene. Zašto? Šta sam ti napravila? Ništa mi nisi napravila, ali su moje zrake toliko jaki i mogu te otopiti. Shvatila sam to, ali možemo biti zauvijek prijatelji. U redu, biti ćemo prijatelji i vidimo se drugi put. Htjela bih
bih se vratiti u oblak, ali ne znam kako. Možda bih trebala pitati ribicu. Hej, hej ribice! Što te dovelo k meni? Jesi li možda vidjela moj oblak? Žao mi je, ali nisam. Nema veze. Vidimo se. Ako ribica ne zna, ne znam ko bi mi mogao pomoći. Idem potražiti žabicu. Hej, žabice! Bok, kaprice. Kako ti mogu pomoći? Htjela sam te pitati, jesi li možda vidjela moj oblak? Vidjela sam jedan oblačić, ali mislim da to nije onaj koji tražiš. Više ne znam koga bih mogla pitati. Potraži sunce, sunce ti može pomoći. Hvala ti, žabice. Idem potražiti sunce. Eno ga, vidim ga. To je sunce. Hej, sunce, možeš li mi pomoći? Naravno ti mogu pomoći. Što trebaš? Ne znam kako da se vratim u svoj oblak. Prvo trebaš zažmiriti i slapit ćeš i stvorit ćeš svoj oblak. Hvala ti. Ne znam kako da ti se odužim. Vidimo se. Nema na čemu. Sretno. Nadam se da ćeš se vratiti u svoj oblak.